Ja s ove strane poručujem hrvatskim glasačima, nek izdrže samo još evo 5 dana, nek izdrže svoje napade na Domovinski pokret, na Hrvatske suvereniste, nisu bezrazložni jer... Hvala lijepo. Ja bih prvo ispravio vas na početku. Vi ste rekli tri stranke sa desnog dijela političkog spektra. Ja nikad nisam krio da sam nalazim to dijelo političkog spektra. Za HDZ to definitivno ne mogu reći. HDZ je danas isključivo stranka centra. Ona je po svom ideološkom profilu, odnosno po vrijednostima koje njeguje, ne može se više nazivati stranka koja njeguje kršćansku demokraciju, demokršćanstvo. Tako da ste tu pogriješili. Dakle, ovdje imamo jednu stranku koja stoji čvrsto u suverenističkom dijelu političkog spektra, znači u ovu koaliciju, Domovinski pokret Hrvatske suvereniste. Imamo jednu stranku centar lijevo. I evo, gospodin Bulj će reći gdje se oni nalaze točno. Što se tiče onoga što mi očekujemo na ovim izborima, evo, mi smo taj jedan novi val, jedna nova priča koja će Hrvatskoj ponuditi alternativu u odnosu na ono što je napravio, odnosno što su nam do sada nudili SDP i HDZ. Kad govorimo o anketama, ovdje moram naglasiti da jedina relevantna anketa su izbori. A u zadnja dva izborna ciklusa i Hrvatski suverenisti na europskim izborima, mi smo stvarili treći najbolji rezultat i Miroslav Škoro je ostvario treći najbolji rezultat na parlamentarnim izborima. Tada je tu bio i s nama podržavao također i gospodin Bulj i Most tu priču. Dakle, to je jedina relevantna anketa, sve ostalo je, ja ću reći, inženjering. I ono što je naglasio gospodin Škoro, a i ja sam obećao anketnim kućama, da nakon ovoga izbornog ciklusa napravit ćemo sve da se zabrane ankete u ovom predizbornom periodu. Jer anketiranje u ovom periodu, odnosno ankete, jer ja ne znam, ja uopće sumnjam da li se rade ankete, da li se anketiraju ljudi, radi se o manipulaciji sa javnim mijenjem građana. Što se tiče izbornog zakona, poštovani ministre, vi znate da imamo jedan izborni zakon koji je iznimno loš, gdje imamo krivi popis birača, to jako dobro znate, a ono što je napravio vaš prethodnik Kuščević po nalogu vašeg šefa Plenkovića da se provjeravaju svi potpisi, a nikad niko nije imao uvid u te potpise i za Istanbulsku konvenciju i za Narod odlučuje, to je nešto što jednostavno nije prihvatljivo. Dakle, nije neko demokršćan ili kršćanski demokrat, ako se nazove samo tako, nego kršćanski demokrat ili demokršćani se moraju u političkoj areni, a to je Hrvatski sabor i izvršna vlast gdje ste vi, boriti za ta načela. Dakle, činjenica je da HDZ uzima glasove i tog dijela političkog spektra i to u velikoj mjeri. Međutim, radi se o prevari. Najljepši primjer je Istanbulska konvencija gdje je Andrej Plenković napravio upravo suprotno onome što su hrvatski biskupi, što je crkva, što je, znači ako si kršćanski demokrat ili demokršćanin, onda slušaš svoje biskupe, suprotno onome što su govorili. Što se tiče ovoga što je gospodin Bulj govorio, ja pohvaljujem sve vaše inicijative i sami znate da ste tu imali uvijek moju punu podršku i žao mi baš zbog toga što ste prave teme otvarali što nismo zajedno, ali eto, možda bude još neke druge prilike da budemo zajedno i ja vam tu mogu kod nekih tih tema samo skinuti kapu. A mislim da nam je ovdje zajednički politički neprijatelj, sjedi i meni i vama s desna, odnosno politiku koju provodi Andrej Plenković, jednu nevjerodostojnu politiku koja je iznevjerila ono glasačko tijelo HDZ-a. Registar sam bio na listi HDZ-a, jesam, bio sam, kao što ste vidjeli na listi HDZ-a, a sad ću ući u Hrvatski sabor sa svojom strankom, dokazat ću da se mogu politički boriti na taj način. A kad govorimo o HDZ-u i HDZ-ovcima, moj otac je stvarao taj HDZ, Andrej Plenković ga nije stvarao. Pa ipak najavljujete da ćete koalirati iz vašeg Domovinskog pokreta, vašeg koalicijskog partnera, se najavljuje da im je poželjan partner nakon izbora HDZ. Kako to? Ja to nisam izgovorio. Međutim, reći ću dvije stvari. Smisao politike je doći u poziciju vlasti. I to je pokazao dva puta i Most kad je dva puta koalirao sa HDZ-om nakon izbora, što je u redu. Znači, ja ne vidim ništa sporno u toj odluci njihovoj. Međutim, ne po svaku cijenu. I ja sam osobno dokazao u Hrvatskom saboru kad sam otišao od Andreja Plenkovića, kad se nisam slagao s nekim stvarima. Dakle, mi smo spremni na razgovor i sa HDZ-om, ali ne Plenkovićem HDZ-om. HDZ-om koji će doživjeti jednog dana katarzu. Ako ne doživi katarzu, razgovora nema. I ne po svaku cijenu. I ponovit ću, ne s Plenkovićem HDZ-om. To je jako bitna razlika. A što se tiče referenduma, ja sam došao u politiku kao aktivist, radići na brojnim referendumima. Bio sam koordinator županijski za referendum za ustavnu definiciju braka.
I kada stasaš među tim ljudima koji su voljni volontirati, darovati svoje vrijeme za neku ideju, onda shvaćaš vrijednost referenduma. I vama koji ste trenutno izvršne vlasti, to treba biti na umu da je referendum najveća vrijednost koju hrvatski narod, svaki narod ima. I da ne postoji jače volje nego referendumska volja naroda. I to hoćete njegovati. Li sad i vi tražiti raspisivanje referenduma na temelju ovih pitanja koja su već zakonski? Dakle, što se tiče referenduma, jedan od, kad govorimo već o nekakvim uvjetima pregovora s bilo kim, iako ovdje moram naglasiti da smo mi, Domovinski pokret, Hrvatski suverenisti, brana da SDP ne dođe na vlast, da se to razumije, bit će upravo referendumski zakoni, odnosno zakon o referendumu koji će se znatno morati modificirati i olakšati da se skupljaju potpisi. Ne na temelju referenduma. Molim. Dakle, da li na istim pitanjima na kojima je potpise prikupljala inicijativa Narod odlučuje? Ovako, što tiče Narod odlučuje inicijative, to je referendum koji sam podržava, međutim, ja bi ipak uveo malo drugačije. Nije bilo elektronskog glasovanja, ja sam za elektronsko glasovanje, za dopisno, koje nije bilo tu uvršteno, i ja bi da Hrvatska bude jedna izborna jedinica. Ostale stvari podržavam, ali ja bi ipak, znači, sedam, ako se ne varam, nije bilo onih točaka, ubacio bi obavezno elektronsko dopisno glasovanje da može glasovati Hrvatska. Ograničenje mandata zastupnika nacionalnih manjina. Obavezno, to je onaj prioritet. Kolega Malenica, nemojte mi zamjeriti, ali stvarno iz vaše pozicije je jedan krivi ste način sada se postavili, smiješno govoriti na takav način, jer vi ste bili u poziciji vlasti, vaša stranka sada već zapravo 5 godina, a kad gledamo cijeli kontinuitet vas i SDP-a, radi se o 30 godina, imali ste stvarno priliku te stvari promijeniti. Sad govorite o tim stvarima kao da ste u oporbi, jednostavno ne znam da li iko iz publike, iko od gledatelja ovoga i glasača može nasjesti tome. Dakle, vi ste iz pozicije vlasti i vi ste odgovorni zašto? Nije kolega Bulj, ja nisam. Zašto? Zašto mi danas u Hrvatskoj imamo manje od 4 milijuna stanovnika? Znači, HDZ je odgovoran jer je HDZ upravljao Hrvatskom državom. Dakle, HDZ je odgovoran zašto smo mi na začelju gospodarske ljestvice u Europskoj uniji. Znači, predzadnji. Jedno su Bugari loši od nas. Ja s ove strane poručujem hrvatskim glasačima, nek izdrže samo još evo 5 dana, nek izdrže svoje napade na Domovinski pokret, na hrvatske suvereniste, nisu bezrazložni jer ekipa u poziciji itekako strepi. Postoji 101 primjer da je povjerenstvo pod političkom kontrolom vladajuće oligarhije. Znači, on konkretno mislim na Andreja Plenkovića. Najljepši primjer je kako vrijeme Karamarka, kada nekim strukturama Karamarko nije odgovarao, kako je onda zbog... A niko to nije objavio da je zapravo on ispao na koncu nevin. On je na koncu otišao iz pozicije predsjednika HDZ-a i potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske zbog povjerenstva sukob interesa. Andrej Plenković ima prijavu za 500 milijuna kuna koji su dani skupini Borg. O tome niko ne govori. Ja sam stup... Povjerenstva, naravno. Da, ali povjerenstvo o tome jednostavno nikad nije donijelo pravorijek. Imate nešto što je crno na bijelo. Mediji o tome ne pišu, ima zavjet šutnje oko toga. Dakle, ovdje, da se razumijemo, ja ne branim nikoga, ali Karamarko je otišao radi nekakve čudnovate konstrukcije, nepovratno, u povijest političku, a Andrej Plenković odoljeva i kad je u pitanju 500 milijuna kuna, što je bjelodano da je on znao ko će pisati zakon i da će od pisanja zakona imati financijsku korist. Dakle, mi smo za jednu radikalnu, ali stvarno radikalnu reorganizaciju lokalne samouprave i regionalne. Iako ja ovdje moram reći, županije su nastale u jednom trenutku kad se počelo govoriti o regijama u Hrvatskoj. Tuđman ih je napravio upravo da bi spriječio regionalizaciju. I ja sam slijedim tu istu Tuđmanu misao. Međutim, sve ono što ukazuje kolega Bult, on je u pravu. Tu ima toliko nepotizma, toliko uhljebljivanja i to se treba riješiti. A kad govorimo o gašenju nekakvih jedinica lokalne samouprave, a to su općine i gradovi, spajanju u neke veće, zato sam odmah sutra. Dakle, to sam da se reže radikalno, ako baš govorimo o gašenju. A što tiče županija, ovako kako one sad stoje i funkcioniraju, ne valja. Ne valja, ali one su brana regionalizaciji koja je iznimno opasna za Hrvatsku državu, odnosno jedna potencijalna prijetnja. I u tom smislu ja bi ostao pri županijama, ali bi nekima smeta samo što se to zove županija. Dakle, općina puno zvuči ljepše nekima. Županija je jedan stari hrvatski izraz koji je Tuđman uveo. Meni je drago da je on tu. I možda i to je jedan od razloga što bi zadržao, ali nepotizam, klijentelizam,
kriminal koji se događa u županijama, tu ćemo biti itekako radikalni. Ali ne radi se samo u županijama, radi se o stotinama, doslovno stotinama, znači, državnih institucija, lokalnih institucija, zavoda, agencija, koje su stvarno najčešće, nažalost, ima tu i stručnjaka, se ne razumijemo, ali najčešće su jedan paravan za političko uhljebljivanje. I to je taj problem. Dakle, a tu ćemo mi iz Domovinskog pokreta i Hrvatske suverenista biti beskompromisni. Dakle, se ta stvar reže, sjeće i da se... Ako niste kadri uvesti elektronsko glasovanje, a kadri ste, odnosno imamo danas softverske tvrtke u Hrvatskoj koje su u par dana napravili sustav elektronskih propusnica, ja sam s tim ljudima razgovarao. I rekli su mi da je to stvar od par dana da se taj sustav uvede. Isto kao što uvede e-građani, isto kao što su uvedene elektronske propusnice. Znači, voljni moment nije bio. Zašto to ne želite? Ono, zašto vam je Andrej Plenković to zabranio? Vi znate najbolje. Ono, svi znamo zbog čega, jer bi izgubili izbore. Druga stvar, ako sumnjate u nekakve kibernetičke napade, softverske napade, znači, na taj sustav, pa možete uvesti dopisno glasovanje. Dopisno glasovanje imaju sve normalne razvijene demokracije svijeta i jedna Hrvatska ekipa u poziciji itekako strepi.